Dragi moji, kad kažemo Božić, na što najprije pomislimo? Na darivanje. To je zaista vrijeme darivanja, vrijeme lijepih stvari, lijepih vijesti. Imamo jednu danas odličnu vijest. Dado Topić, poznati Dado Topić, naravno, je napravio za vas u Božićno vrijeme posebnu pjesmu, Božićnu pjesmu koja se zove U naručju moje kraljice. Eto, romantičar Dado, većina nas, barem žena, ga tako doživljavamo. S obzirom na njegove pjesme, da li znaš da te volim, da dalje ne nabrajam, evo sad je došao i do Božićne pjesme. Da, do... Dobra večer. Dobra večer, Dijana. Evo, hvala što si se odazvao našem pozivu da našim gledateljima, moram reći gledateljima, iako smo mi portal, objasniš zašto si se odlučio darovati ljudima, Hrvatima, ljudima koji žive, ne samo Hrvatima, svima koji mogu poslušati tu pjesmu, ovu, dakle, prigodnu pjesmu U naručju moje kraljice. Pa, jako lijepo pitanje, a odgovor bi mogao biti još ljepši i u biti akcenat je na još lakši. Ja sam odrastao u jednoj siromašnoj radničkoj obitelji, uvijek smo bili podstanari, ali je moja majka, moja mamka, uvijek je uspjela da moj brat i ja za Božić dobijemo svaku po jednu naranđu. Imali smo bor i moj otac Pero, on i mama su nas vodili na polnoćku. Tako da, za mene i brata, Božić je bio, vrijeme Božića je bilo vrijeme kad smo bili jako sretni. Kako dijete može biti sretno, može biti jako sretno, jer djeca imaju bujnu maštu. I mi smo, kad smo gledali onaj Betlehem i one jaslice i bili u crkvi s mamom i tatom, to je bila prva prilika da ne moramo zaspati u 8 na večer, onda nije bilo televizije, jel? Nego smo bili budni sve do ponoća. I svi oni ljudi u crkvi i one sve divne pjesme koje smo mi slušali, mislim da je to oplemenilo našu dušu, dječju, tako da sve ove tuge oko odnosa gazda prema mojim roditeljima kad nismo platili podstanarinu, jel? I te ružne scene, mi smo sve to zaboravljali i Božić je bio vrijeme kada je sva tuga odlazila, kada je srce bilo puno radosti i veselja. I nama su često kao, ne mogu reći da su nas smatrali sirotinjom, nego su jedni drugima poklanjali neke stvari. Kao Anka, ja imam nešto kumpira, viška, hoćeš kumpira. Onda je mama rekla, hoću, a šta ti imaš? A kaže, ja ti imam malo perja za jastučnice, ono, znaš, ono od kokoši i gusaka. To govorimo o Slavoniji. Da se malo samo vratimo, mi znamo da porijeklo tvoje i Sivenića, to je naša dalmatinska Zagora. Ali govoriš o običajima slavonskim. Dakle, naranča ovdje baš nije bila. Ista situacije su sigurno ali slične i mnogi se u tome prepoznaju što si ispričao. Kad je riječ o tvojim pjesmama, poznatim pjesmama, pitalo se kome on to pjeva, da li znaš da te volim. Ovdje sad bar znamo kome pjevaš. Ko je ta kraljica? Kraljica je, sad će mi suze poteći. Dok sam pjevao u studiju, govore mi ovaj Željko Nikolin, moj dragi prijatelj i snimatelj, kaže, Dado, zašto stalno plačeš? Ja kažem, Željko, ne znam, pusti me da pijem, ajde. I kaže, ti znaš da uzimam samo one take, to je američka, ono, pjesma se pjeva od početka do kraja, nema prekidanja i sinkroniziranja. I onda sam se ja malo smirio i otpjevao pjesmu, kaže, znaš, i meni je bilo malo gusto, onako, i meni je suzica išla, ali kaže, nisam smio da ti kažem. Zašto, majka Božja? Ja sam kao klinac jedno vrijeme bio strašno bolestan. I mama me vodila kod raznih liječnika. Mislim da smo čak jedno vrijeme bio u Zagrebu, u nekoj bolnici za djecu, gdje su moju mamu dvije sestre odvojile od mene. Mene su ostavile u jednoj sobi, a nju su bukvalno iznijele vani, jer je moja mama u suzama rekla da neću ostaviti svoje dijete mama. I ja sam ostao tamo. I onda je nakon 15 dana mama došla po mene, ja sam tamo bio na određenom tretmanu i onda je mama otišla sa mnom u jednu crkvu, jednu malu kapelicu i tamo su bile neke čestre i mama je rekla da bi napravila zahvalnicu Majci Božjoj zato što je Dado ozdravio.
I onda su sestre rekle, gospođo, nemojte trošiti nikakve novce na te stvari, dovoljno je samo da vaš sin bude jedno vrijeme sa nama i evo, mi ćemo malo popričati, bit će sve u redu, vaše dijete će biti zdravo. I mama je rekla, a šta da radim, šta da... Kaže, gospođo, svako proljeće nek jede jagode, ujutro, u podne i na večer, samo nek jede jagode. Tako da sam ja sljedećih par godina proljeće, dok ima jagode, ja sam jeo jagode. Jeo jagode. E sad, ta časna sestra, ili ja sam to personificirao, to je kao Majka Božja. Dakle, to su te asocijacije. To su te neke asocijacije, zato ja to... Inspirirale za opis. Uvijek je to ostalo nekako blizu mene. Ma, u biti, Majka Božja je moja Anka. Majka. To je moja Majka Božja. A Majka Božja je ova naša koja je pomogla da mene moja majka ozdravi, da ja danas budem živ i zdrav. Eto, odgovor na vaše pitanje, Dijane. Majka Božja se zvala Anka Topić. Još se nešto u posljednje vrijeme malo neobično vezano za vašu karijeru dogodilo. Evo, na YouTube-u se pojavila jedna pjesma Velika je moja Hrvatska. Hrvatska je isto nešto što mnogi smatraju nebožanstvom, ali ajmo reći, imaju neko ideolo poklonstvo. Prema tomu, kad je nastala ta pjesma i kako to da se baš sada onako počela prepoznavati? Ne znam zašto, ko je mi otkrio i kako se pojavila na YouTube, ja nisam postavio tamo. Ta pjesma je nastala 92. godine, kad je već Hrvata puno bilo na bojišnici, kad je bilo puno krvi na Hrvatskoj svetoj zemlji, kad je... ja nisam ratnik, ja ne volim oružje. Ja se borim riječima i harmonijama. Ja sam napisao tu pjesmu u vrijeme kad je nastala lijepa naša moja domovina. Moja domovina koja je najprije. Ja sam tu pjesmu poslao ljudima u Zagrebu, međutim vjerojatno taj lobby oko lijepe ove domovine. Moja domovina, da. Moja domovina, vjerojatno im se nije dopao taj neki dualitet između Dadine i njihove pjesme, pa su moju stavili u ladicu ispod stola. Ja sam čak i snimao spot u Osijeku za tu pjesmu. Čak i ta ekipa ta snimateljska ekipa, nisu baš bili skloni tome da se snima ta pjesma. I vjerojatno su oni malo pripomogli da se sve to nekako prekrije nekim, ajde, tu je, ali nije nas briga za to. I to je neko stavio na YouTube i sad taj pjesma... Dakle, to je godinama, desetljećima, to je bilo neko... To je jedna predivna pjesma. I meni je uvijek bilo žao, moja Mira kad sluša, uvijek kad su neki blagdani državni i to, kad se vrte pjesme, kaže, Dado, a velika moja Hrvatska, kaže, Miro, doći će vrijeme. Evo, sad vidimo da je došlo. Hvala Bogu se ona pojavila. I to je predivna pjesma. Ja bih volio da je ljudi pjevaju. Pa ja se nadam da hoće. Da, ali vi je pustite za kraj. Vi je pustite medije, pa nek ljudi pjevaju. A za kraj, rekli smo, samo još nešto. Zašto velika moja Hrvatska? Ja sam sad u međuvremenu odrastao kao kompozitor, tekstopisac i glazbenik. Neko je nešto pisao na YouTube ili ne znam, tamo gdje dođe ono add comment. Ja sam napisao, da, bilo je 6 ili 7 komentara na pjesmu Velika moja Hrvatska, i ljudi uglavnom ne poznaju, ne znaju što pišu. Ja sam dopisao nešto ovako, izgleda da vi niste shvatili poantu ove pjesme. Ja kažem, ljudi koji najviše vole Hrvatsku su gospoda koja po nekom protokolu njihovom uvijek sjede u prvom redu, i kad se začuju prvi taktovi lijepe naše domovine, onda ustanu i nježno desnom rukom prekriju srce kako bi hrvatsku lisnicu u hrvatskom džepu čuvali od pogleda i onoga što je unutra, a to je slatka tajna o tome kako se voljeti Hrvatsku može pretvoriti u vrlo unosan posao.
imam ti Hrvatsku to i dalje, u materijalnom smislu. To i dalje mislim. Evo, Dado je idealista, vidimo i dalje. Dakle, slušat ćemo njegove pjesme, sad ove o kojima smo pričali. To je U naručju moje kraljice i Velika je moja Hrvatska. A za kraj samo nekoliko taktova ove božićne, da završimo tako u božićnom tonu. U naručju moje kraljice, tu na srcu što ljubav daruje, zaštiti me, čuvaj me, jer tvoja ljubav sve pobjeđuje. Dado je zaštitila kraljica, čuli smo njegovu priču iz djetinjstva, vjerojatno će i sve vas. Hvala još jednom. Hvala djeti.